Javno sam pozvao premijera Plenkovića da ne nasjeda na pritisak u javnosti koju mu je nametnuo Tomislav Tomašević u smislu brzinskog očitovanja o izmjenama i dopunama. Zašto ne? Zato jer je to nekvalitetan dokument koji zapravo ide u smjeru politike Možemo, a to je, podsjetit ću vas, politička doktrina odrasta. Antikapitalistička, protupoduzetnička i proturazvojna politika koja je suprotna interesima grada Zagreba. Gradu Zagrebu treba rast, a ne odrasti. To je test postoji li skrivena koalicija između HDZ-a i Možemo. Ako nacionalna vlast HDZ-a omogući da se na hitnoj sjednici usvaja ovako nedorađen, brzinski dokument, onda su pale sve maske. Jasno nam je tko za koga igra u izborima u gradu Zagrebu.